Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
por aqui. É pega, Dori! Michel!
Let's
Ходите! Хайде да пичко матери ви там! Что чинишь ты?
Thank you.
prihvatite, prihvatite malo! Baterija. Yeah.
Fantastic.
Você. Vida é só, né? Pra frente! Pra frente! Pra frente! O gato lá é outra ficha! Glavni sudac, gospodin Boris Božin Kaštel-Sučurac. Pomoćni sudci, gospodin Ante Bereš Makanska i drugi pomoćni sudac, ali gospodin Alojzije Šupraha. Stani, kapitane, stani! Thank you.
Draženu Petroviću. Molimo gledatelje Uskoka da gromoglasnim i korektnim bodrenjem podrže naš klub u današnjoj utakmici. Hvala vam, draga Friška Terpino. Sve to Uskoci! Come on.
Jako je. Haydi! Haydi! Haydi!
Ja sam više za rad, nisam za razgovor, Mile. Nemoj se ljudi. Thank you.
ove skupe. Nisu ove. Karijeri, zahvaljujem se svojim suigračima i cjelokupnoj upravi i treneru na požrtvovanju i svemu onome što su dali da bi USKOK postigao svoj, ja mislim, najveći uspjeh u karijeri. Još jednom svima skupa hvala, jer svojim prisustvom su nam uveličali u našu veliku, veliku slavu. Hvala. Ninčeviću, hvala vam, zamolio bi vrstu koga sredstva, Hrvoje Ramića da dođe ovdje, da ovdje će. Čestitamo na dva krasna pogoska, kako ste se osjećali vaše trojku, da li ste imali snagu pred ovu utakmicu, ne ste li, šta možete pošto ovim vjernim krišnim gledateljima? Najsretniji trenutak u mom životu i šta ja znam. Pozdrav mi Denisa Branca, igrača Hotelova šuta, koji je razvarao, torpedirao Žurovčove, koji je mosor, koji je Simovića stavio u grabovu. Denisa Branac, kako se vi osjećate ovom trenutku? Igrali ste danas majestralno, sjajno, igrate prvo ligarski. Denis, čestitamo, od svega srca niste li nešto? Pa, zahvaljujem ovo divno publici na podršci u tomu cijele utakmice, ne samo cijele utakmice, ne cijelo prvenstvo. Mislim da nisam pogriješio što sam ostao i 6 mjeseci ovdje u Kristu. Ja sam odam da se ljudi, da će Denisa Branac imaju, pozdravim se, pozdravim se, još jednu, muhaka te!
Vuković Goran, Goran je došao na ovama. Vaša, vi ste sjajno branili u Šunovici, da ste bili sigur, fenomenalna, gdje ste vi kao se očećate? Pa ja mislim da su nije se suvišno opravili. Hvala lijepa, Ivan Čović, Čoviću došli i molim vas. Čoviću, kako se vi očećate u trenutku? Pa ovo je nešto divno, zahvalio se ovo divnoj publici, mislim da je ovo klip zaslužio. Hvala lijepa, tu je Ante Skoro, fenomenalni tehničar, pospiljenog udarca, Alfa i Omega, Čovarte, veste, kako se vi očećate u trenutku? Najprije, hvala lijepa. Pa dobro, zaista mi je sjajno jer osjećam se zaista kao što treba, fenomenalno nakon osvajanja ovog prvog mjesta i zahvalim se publici, Kliškoj također i svim gledalcima koji su danas stigli. Hvala vam da želim mnogo uspjeha u drugoj ligi. Borili za treću ove godine za drugu, a do godine za prvu. Vaše riječi, tu je i tajnik kluba, gospodin Marin Peškina. Marine, dođite i ovo, molim vas. Pozdrav i također i predstavnika kluba. Gospodine Marine, najprije čestitam, kako se vi osjećate u trenutku? Hvala lijepo, mislim da je dobro veka naša igra, da su sada suvišnja riječ i da samo možemo slaviti, ništa drugo. Tu je i potpredsjednik Boban Siniša, Siniša, znam da ste vi također uzbuđeni, molim vas dođite ovdje pred ovaj mikrofon, pred ovaj dvori, napet čestitamo i šta vi možete poručiti ovo vrijeme u Kliškoj publici i našim svim pučanima? Hvala lijepa, hvala svima, hvala igračima, treneru, hvala svima onima koji su nas držali da dođemo do ovoga rezultata. Hvala još jednom svima. Pozvao bih i Glavina Dejana da dođe ovdje malo do mene, Dejane dođi. Dejan Glavina, visoki stasiti dečko koji je također sjajno. Dejane, srca se štipa, možda se dao fenomenalno. Šta vi možete poručiti ovdje ima kliškoj publici? A šta ću reći ovo publici, ovo je najbolja publika koju zna. Hvala lijepa, pozvao bih još Armando Nikša koji je tu. Nije Nikša Armando, to je onaj momak koji je nakon 7 dana istrčao u Žrnovici, imao je ima 8 rezova, ako nije Armanda ne dođe Šimunovic, naputi dečko, Kliški, Kliški, Robson, Šimunovic, je sve moja Šimunovic, to je sve vama, velika pologa u Milinoj momčadi, što možete vi poručiti ovom jednoj publici? A ništa da će ovako biti do godine, vidimo se u drugoj ligi i ja mislim isto u sredini bar tablici. Hvala lijepa, zahvalimo ovdje i Armandi Nikši i male Bori i Bori su Sikavici. Thank you.